stavim se kod. Moram pijati. Stavim se kod. Moraš, ti slika jebate sve. Za koje si ti klubove igrao, ono sa muralan me zanima. Igrao sam za Hajduk i za neke manje klubove vanka. A to vanka je možda čak i najbitnije. Dobro. Koji? Pasali su u ovoj sati. U Hrvatskoj nema veća kluba, onda moraš igrati vanka. Ali mi ćemo tebe u Somu ligu dobiti, to je prava liga. Kolega, stisni stop.